U klinici za dječje bolesti UKC-a Tuzla u protekle 2 godine otkriveno je 26 maligniteta u dječjoj dobi, a među najčešćim su akutne leukemije, tumori centralnog nervnog sistema i tumori limfnih žlijezda. To nije samo bolest djeteta, nego cjelokupne porodice, da se to dešava nama, da mi imamo tih pacijenata i da je potrebna maksimalni angažman svih i društvene zajednice nas kao profesionalaca da bi omogućili takvoj djeci i tim porodicama adekvatan tretman. Dio finansijskih sredstava za projekat izgradnje roditeljske kuće, čija je vrijednost 700.000 maraka, je već prikupljen. Resorno ministarstvo je u skupštinsku proceduru već uputilo zahtjev za uknjiženje zemljišta na kojem će se graditi kuća. Iskreno se nadam da će vrlo brzo biti kao jedna od tačaka dnevnog reda u skupštinskim klupama. Naravno, neću ni da pretpostavljam, niti da sumnjam da će to biti izglasano jednoglasno. Nadamo se da će naredne godine, kada se bude obilježavao već Međunarodni dan djece oboljele od raka, ova dječica koja se trenutno nalaze na odjeljenju za hematologiju i onkologiju biti kod svojih kuća izliječeni kao zdravi, veseli. Povodom Međunarodnog dana djece oboljele od raka koji se obilježava danas, organizirano je i niz aktivnosti s ciljem skretanja pažnje javnosti i podizanja svijesti stanovništva o raku, ali i problemima na koje nailaze oboljela djeca i njihovi roditelji.